Moje ime je Davor Stier, zastupnik sam Europske pučke stranke u Europskom parlamentu, sada u drugom mandatu. Član sam odbora za razvojnu suradnju i odbora za vanjsku trgovinu. U odboru za razvoj sam i koordinator Europske pučke stranke. Naš je posao prvenstveno donijeti jednu novu paradigmu razvoja, jer ćemo pomoći zemljama u razvoju, ali želimo isto tako suzbiti siromaštvo svugdje na svijetu, pa tako i u članicama Europske unije. U odboru za vanjsku trgovinu, naravno, fokus mi je prvenstveno na trgovini sa našim susjedima, prvenstveno sa Bosnom i Hercegovinom. I o tome smo doista radili kako bi učvrstili i poziciju europskih, a pogotovo i hrvatskih kompanija na tom tržištu.